Zanima me samo ako čovjek uzme abdest i zaspi, da li njegov abdest validan? Kada je u pitanju san, da li san kvari abdest ili ne, postoji jako razilaženje kod islamskih učenjaka. Ono što je Allah najbolje zna, središnji i najispravniji mišljenje jeste da osoba koja ako bi uzela abdest i dremuckala, kao što je došlo u hadisma da su ashabi Allahog poslanika znali doći u džamiju i iščekivati jaciju, kaže, njihove su glave padale. Znate kad čovjek ono kad je malo pospan, pa dremucka pa mu glava pada, to ne kvari abdest, sve dok je čovjek u datom momentu svjestan šta se oko njega dešava. Čovjek možda malo ono kod dremucka, ali čuje on ljude oko sebe i da kad bi izgubio abdest, pustio vjetar, on bi to znao. Za razliku od čovjeka koji zaspe, znači što kaže naš narod tvrdim snom, da jednostavno izgubi osjećaj, probudi se i ne zna je li spavao minut ili pola sata. U takvom slučaju čovjek treba da obnovi abdest, znači ako bi čovjek zaspao tvrdim sno, gdje je zahrkao, gdje je izgubio, znači osjećaj, da li je pustio vjetar, nije pustio vjetar, da li je spavao minut, dva, pet ili deset, on je zaspao tvrdim snom, u tom slučaju potrebno je promijeniti abdest.